da pratite rekonstrukciju ovog njihovog igrališta. Ne treba zaboraviti da smo mi prošle godine završili projekte i rasvjete i rekonstrukcije kompletnog igrališta, a da evo ove godine, kao što i sami vidite, su radovi na izgradnji, odnosno rekonstrukciji samog igrališta. Tu su u konačnici će biti dva košarkaška igrališta, rukometno, odbojkaško i naravno ova rasvjeta koja je završena i financirana još prošle godine. Dakle, sve ukupno je 800.000 kuna uloženo u srednjoškolsko igralište Srednje škole iz Krševog u Našicama. Osim ovoga, gotov je glavni projekt energetske učinkovitosti iste škole, čija je zapravo projekcija vrijednosti negdje oko 5.200.000 kuna, ali uz ovu školu u Našicama je završen projekt isto vezano za energetsku učinkovitost i Dorebeja i osnovne škole Kralja Tomislava. Ukupno projekcija, financijska projekcija za energetsku učinkovitost ove tri škole 11 milijuna kuna. Prošle godine, kao što i sami znate, za dvoranu, a vezano za rukometni klub Nekse, bilo je potrebno da bi se stvorili uvjeti izgraditi teleskopske tribine i Osječko-baranjska županija je pokrila ove troškove zajedno sa jednim dijelom koji je sufinancirao i Nekse, ali županija je izdvojila 600.000 kuna za teleskopske tribine, ali i za onu podnu oblogu. Prema tome, uz ono je tekuće investicijsko održavanje i ove kapitalne projekte koje sam naveo i osobno se evo danas uvjerio da radovi na srednjoškolskom igralištu ovdje u školi teku planiranom dinamikom i prema izvođaču radova, ali i ugovoru, nema nikakvog razloga da oni u cijelosti ne budu završeni do 31. ožujka 2017. godine, kao što je ugovoreno. Uh-huh. Ovih 800.000 kuna, to se odnosi na elektrifikaciju, odnosno osvjetljenje? Dakle, odnosi se na projektnu dokumentaciju i rasvjete i rekonstrukcije igrališta, na izvođenje i završene radove vezano za rasvjetu i na ove radove koji se sada rade na samom igralištu u smislu rekonstrukcije. Hvala.